Покопче за 100, деле се до зла Бога и до края се не пуща. А kroz prozore zaviruju oni za koje ne se našlo mjesta i viču, pustite nas bre. I će vičite koji smo mi, kakvi se čudesa od hrabrosti i izdražljivosti kriju o nama. Točite bre, zar vi ne ste ludi? Ще продължа на български, извинете. Виждам, че няма смисъл. Мало. И опет, тако как некой почне да много знае, значи некой да му каже, зар ти слаба ръки отрезви някой несречни, kao te ne pomnimo kad si hodio po sastancima trezvenjaka, zar da mu već je bilo toplo i posle lekcije са puštali film. Malo se pilo ovo iz zemlje. Ako se je pilo kako treba, mogli smo da se prisjetimo da se uveče kafana i parlament zatvarja. A junaci vraćaju kući umorni i dovoljni, a čim stane, kao što je rekao klasik, jutro počine drugi komedij sa drugih akterima. Ali mi kao pravi trezvenjaci pazimo se da se ponašamo kao u pravom komadu. Lupame glavu kad našeg čovjeka izudare i radimo se kad on ima lošima, neko kaže nešto napredno pravo reći i idemo dalje. I po ulicama se tučimo među sobom, pravdaju se alkoholom i političkim ekstazom. S jedne strane, to nije